tužno pismo posljednjeg bosanskog kralja Stjepana Tomaševića, u kojem moli papu Pija II. Za pomoć u borbi protiv osmanske invazije. Presveti Oče, obaviješten sam da turski car Muhammed misli idućeg ljeta s vojskom da me udari, da je već vojsku i topove pripravio. Tolikoj sili ne mogu ja sam odoljeti, stoga zamolih Ugre i Mlečane i Jurija Kastriotu Arbanasa da mi u pomoć priteku. Jednako molim i tebe. Ja ne tražim zlatnih gora, ali bih rado da moji neprijatelji i zemljaci znaju da im neće uzmanjkati tvoja priklonost. Ako doznaju Bošnjaci da neću sam samcat biti u ratu, hrabrije će vojevati, a neće se ni Turci osmjeliti na moje zemlje napasti, jer su ulazi u njih vrlo tegotni, a gradovi na mnogim mjestima gotovo neosvojivi. Tvoj predšasnik Eugenije ponudio je mom ocu krunu i još je htio podići u Bosni biskupske crkve. Otac se ustručavaše da ne izazove protiv sebe mržnje Turaka. Biješe on nov kršćanin i nije još izgnao Mahineja iz kraljevstva. Ja sam pak kao dijete kršten i učio sam latinsku knjigu i čvrsto prihvatio kršćansku vjeru. Pak se ne plašim čega se otac bojao. Stoga želim da mi krunu pošalješ i svete biskupe, što će biti znak da me nećeš ostaviti ako bi rat planio. Od tebe okrunjen donijeću pouzdanje podanicima i strah neprijateljima. Za života moga oca bio si naredio da mu se pošalje oružje, skupljeno za križarsku vojsku, a spremljeno u Dalmaciju, u Mletačkoj ruci. Ali to nije Mletačkom vijeću bilo po volji. Zapovijedi da se sada meni pošalje. Sada ćeš valjda naći više odziva, budući da i Mlečani drugačije misle, jer nakaniše, kako se govori, rat Turčinu navijestiti. I još molim da izašalješ poslanika, također u Ugarsku, koji će moju stvar kralju preporučiti i naputiti ga da sa mnom pođe u vojnu. Tim se načinom može Bosnu spasiti, inače će propasti. Turci su moje kraljevni podigli nekoliko tvrđava i ljubezni se prema seljacima pokazuju. Obećavaju da će svaki od njih biti slobodan koji k njima otpadne. Prosti um seljaka ne razumije prijevare te misli da će ona sloboda vazda trajati. Lako da će puk tim varanjem zaveden od mene otpasti, ako se ne vidi da sam tvojom vlašću ojača. Ni vlastela se nisu dugo držala u svojim gradovima ostavljena od seljaka. Kada bi Muhammed samo moju kraljevinu tražio, a ne bi htio dalje poći, onda bi me mogli sudbini prepustiti, te ne bi trebalo uzbuniti ostalo kršćanstvo radi moje obrane. Ali nezasitljivo vlastoljublje nema granica. Nakon mene napast će na Ugarsku i Dalmaciju, potčinjenu Mlecima, i preko Kranjske i Istre potražit će Italiju koju želi savladati.
i o Rimu često govori, te mu ona mu srce čezne. Ako on nemarom kršćana moju kraljevinu osvoji, naći će najprikladniju zemlju i najzgodnija mjesta da ispuni svoju želju. Ja prvi dočekujem buru, a za mnom će i Ugri, i Mlečani, i ostali narodi okusiti svoju sudbinu. Ovako misli neprijatelj. Ono što iskusih tebi obznanjujem, da ne bi jednom rekao da nije bilo prijavljeno i da ne bi mene s nemarstvom potvorio. Moj je otac tvom predčasniku Nikoli i Mlecima udes Carigrada proricao. Kršćanstvo je na veliku štetu izgubilo carski stol, stolicu patrijaršije i stup Grčke. Sada ja o tebi proričem. Ako mi vjerujete i pomognete, spasit ću se. Inače ću propasti i sa mnom mnogi drugi. Ovo ti doglasuje Stjepan, ti koji si otac kršćanstva, daj savjet i pomoć.